govorili o ovome i u Hrvatskom saboru, gotovo čitava opozicija. HEP i Ministarstvo gospodarstva, Filipović, su kočničari provedbe zelene tranzicije u Hrvatskoj. To je činjenica. Vladajući za to boli briga. Oni su maknuli PDV, ali nisu napravili niti jednu pretpostavku da se te investicije konačno počnu realizirati. Stotine investicija čeka, stotine megavata bi se danas ili sutra mogle priključiti, na taj način bi se osigurala stabilnost opskrbe, ne bi više toliko ovisili o uvozu i konačno cijena iz obnovljivih izvora nije toliko podložna fluktuacijama koliko primjerice iz nafte, plina i svega ostalog što smo gledali u zadnjih godinu dana. Zašto se to koči? Nitko sa zdravim razumom ne može shvatiti koji je tu interes, osim ako nema prste nekakav dogovor ili nešto. Dakle, ovo je skandalozno i hvala Bogu da se komora jednom pokrenula napraviti nešto u interesu hrvatskog gospodarstva. Pa može li HEP uopće ulaziti u dalje investicije kad ponosi najveći teret ove krize, spominje se mogućnost da će biti potrebna dokapitalizacija? U ovom trenutku teško. Ali mi ovdje ne govorimo samo o tome što je rekla kolegica gdje bi HEP trebao biti nositelj investicije. Za to država mora odlučiti i mora osigurati sredstva. Dakle, država za to novca ima. Ovdje govorimo o jednoj drugoj stvari, gdje HEP nema trošak, a koči sa davanjem odobrenja. Dakle, to je problem. S jedne strane nije nositelj investicija, s druge strane je kočničar onih koje ljudi pokreću sami. Mi smo prije gotovo godinu dana tražili kao SDP da se u Hrvatskom saboru o ovome razgovara, da donesemo odluku i o formiranju tijela koje bi trebalo raditi na ubrzanju zelene tranzicije, vladajući su na to ostali gluhi. Jer im to očito nije interes, osim kada se Plenković time treba hvaliti. A rezultati ga demantiraju. Hrvatska je predzadnja, iza nas je jedna jedina zemlja, Latvija na Baltiku, koja sunca nema. U Velikoj Britaniji u 12. mjesecu u jednom trenutku su solari bili odgovorni za preko 10% struje proizvedene u Velikoj Britaniji. A ako ima neka zemlja koja je sinonim za kišu i ružno vrijeme, onda je to Velika Britanija. Hrvatska na svojem najgorem području je bolja od Njemačke na svojem najboljem području, a Njemačka ima daleko više solara po stanovniku, ne govorimo o ukupnom iznosu, nego što to ima Hrvatska. To je tragedija.